Nakon cjelonoćne rasprave, Skupština je bez prisustva srpskih poslanika donijela odluku o raspisivanju referenduma za 29. februar i 1. mart 1992. godine sa referendumskim pitanjem. Jeste li za suverenu nezavisnu državu Bosnu i Hercegovinu, državu ravnopravnih građana i naroda Bosne i Hercegovine, muslimana, Srba i Hrvata i pripadnika drugih naroda koji u njoj žive? Finalnu verziju ovog pitanja napisao predsjednik Alija Izetbegović. U danima pred referendum, teškim, grozničanim danima, punim neizvjesnosti, bošnjačko rukovodstvo i Alija lično nastojali su pridobiti Hrvate za referendum, ali bezuspješno. Tuđman i Boban su bili odlučni. Ne, Hrvati neće izaći na glasanje. Ako Hrvati ne iziđu, čak i kad bi svi muslimani bili za, neće biti dovoljno za većinu propisanu Badinterovom komisijom. Dakle, nema nezavisnosti. Šta da se radi? Srbi ne popuštaju, tako ni Hrvati, naime HDZ. Ali jedan broj hrvatskih intelektualaca i Franjevci obilaze teren, agitiraju za referendum kod Hrvatija. Nije dovoljno. Na prijedlog predsjednika Alije Izetbegovića, gospodin Haris Ilađić, u funkciji sekretara BiH za odnose sa inostranstvom, dvije sedmice prije referenduma, stupa u vezu sa Vatikanom i na vrhu traži podršku. Traži da katolici Hrvati u Bosni i Hercegovini izađu na referendum. Šta im nudi Alija ako glasaju za? Bilo je pitanje Vatikana. Isto što traži muslimanima, nudi Hrvatima, glasao je unaprijed pripremljen odgovor. Odgovor Vatikana na taj prijedlog nije došao odmah, nego 1. marta 1992. godine, drugog dana referenduma. Stoga, instrukcija Hrvatima od HDZ-a iz Zagreba na izlazite na referendum važila je u tom času. Fra Petar Anđelović, vođa Franjevaca, je 28. februara 1992. godine, 28. februara, na današnji dan 92. godine, bio u Zagrebu na večeri sa visokim rukovodstvom HDZ-a i Republike Hrvatske, na kojoj je predsjednik Tuđman lično, osobno, odlučno upozorio da Hrvati u Bosni ne smiju izaći na referendum. Prvog dana referenduma, 29. februara 1992. godine, odziv birača je bio odličan, stanje na glasačkim mjestima također, osim na nekoliko punktova. Ali izlazak Srba manje od 1%, a Hrvata više od 1%, je bila Pirova pobjeda. Dobili smo bitku, izgubili rat. Nezavisna Bosna i Hercegovina nikad bliže i nikad dalje nego te noći sa subote na nedjelju, te prestupne godine 1992. U nedjelju ujutro, drugog dana referenduma, sjedio sam u centrali SDA, sjedište našeg operativnog štaba za podršku referendumu, kada je oko 9 sati nazvao Alija Rizalbegović iz Stoca, predsjednik tamošnjeg SDA. Moštuluk! Moštuluk, fratri nam i se rekli katolicima da izađu na referendum, veli on. A ja sam zbunjen, velim, a šta su im rekli kako da glasaju? E čuj, pa kad izlaze glasat će za, veli Alija. Već oko 15 sati popodne toga dana, preko 90% Hrvata u Bosni i Hercegovini je izašlo na glasanje, jer su katolički svećenici te nedjelje na misama diljem Republike pozivali pastvu da izađe na referendum. Vatikan je dao svoj odgovor. Vatikanski tisućljetni interesi su bili važniji od Tuđmanove podjele u Karađorđevu. Sa 64 glasa za, završena je historija Jugoslavije, kojom ni ovi koji su se borili za nju, ni oni koji su se borili protiv nje, nisu bili zadovoljni. To su oni koji nisu učestvovali, tako su oni koji nisu učestvovali u njenom vještačkom formiranju, donijeli plebiscitarnu, opće većinom odluku o njenom prestanku. Antička granica na Drini je održana uprkos promjeni igrača.
Oni koji su je uspostavili i dalje nad njom motre. Drinski kupači na to trebaju računati. Tako je zapadna obala Drine, zapadna polovina nekadašnje Jugoslavije u istom danu Republika Bosna i Hercegovina, Republika Hrvatska i Republika Slovenija 22. maja 1992. godine ušla u društvo nezavisnih suverenih članica Ujedinjenih nacija.